Hokejašima je potrebna pravilna prehrana kako bi izvan sezone održali željenu tjelesnu masu i kako bi tijekom sezone postigli vrhunac anaerobne izdržljivosti. Istraživanje u kojem je sudjelovala elitna grupa švedskih hokejaša otkrila je kako pravilan unos ugljikohidrata poboljšava sportsku izvedbu na način da utječe koliko će i kako brzo hokejaš klizati i koliko će smjena uspjeti odraditi. Do sličnog je zaključka došla i druga studija koja ukazuje kako nastup direktno ovisi o metabolizmu glikogena. Ta je studija pokazala kako samo jedna utakmica potroši 60% rezervi glikogena smještenog u kvadricepsu hokejaša. S obzirom da hokejaši prije utakmice intenzivno kližu na treninzima, u velikom su riziku od pražnjenja glikogenskih rezervi. Studije su nadalje pokazale kako u prehrani većine hokejaša prevladava unos proteina, dok je unos ugljikohidrata nizak. Takva prehrana vjerojatno dovodi do problema u opskrbi energijom kod anaerobnih aktivnosti. Pokazalo se da prehrana zaista igra ulogu u zapravo pripremi igrača za sezonu, a isto tako i tijekom sezone, dakle bitno je da su energetske rezerve dobro popunjene da bi igrač mogao dobro igrati. No prijelaz sa prehrane koja obiluje mastima i proteinima na prehranu bogatu ugljikohidratima nije lagan. Zbog niže energetske vrijednosti ugljikohidrata u usporedbi s energetskom vrijednošću masti može doći do preniskog ukupnog unosa energije. Stoga se kod prijelaza sa prehrane bogate mastima i proteinima na onu bogatu ugljikohidratima treba paziti da sportaš zadovoljava svoje dnevne potrebe za energijom. Međutim, ono što se pokazalo da hokejaši vrlo često konzumiraju značajne količine masne hrane, teške hrane koje onda zapravo treba na neki način regulirati taj unos, a da bi se zapravo smanjio unos masnoće i povećao unos ugljikohidrata koji su ključni za obnovu glikogena, to treba zapravo napraviti na način da se ne ukine naglo taj izvor masnoća, jer znamo da masnoće imaju dvostruko više energije nego proteini ili ugljikohidrati po jedinici mase. Neadekvatan energetski unos kod fizički aktivnih pojedinaca dovodi do razgradnje mišića, a rezultat je smanjena sportska sposobnost. Kako do toga ne bi došlo, hokejašima se savjetuje unositi veći broj obroka u danu. Unosom 6 obroka u danu, doručak, međuobrok, ručak, međuobrok, večera i večernji zalogaj, može se povećati unos ugljikohidrata, a smanjiti unos masti bez bojazni od nedovoljnog ukupnog energetskog unosa. Ako bi išli na značajno ukidanje masnoće iz prehrane i pritom ne pazili na ukupni energetski unos, moglo bi se dogoditi da sportaš nema dovoljno energije za njegove dnevne potrebe. Tako da uglavnom treba ići naravno na izvore ugljikohidrata koji trebaju činiti temelj prehrane. Ono što je dobro da ti ugljikohidrati budu nešto nižeg ili umjerenog glikemijskog indeksa. Što to znači? To znači da su to ugljikohidrati koji ne izazivaju značajni rast glukoze u serumu i onda brzi pad, nego imaju jedan umjeren rast i kontinuirano održavaju razinu glukoze u krvi stabilnu. To pridonosi i boljem i dužem osjećaju sitosti, a isto tako i boljim performansama, dakle boljom izdržljivošću sportaša i duljim zapravo rezervama ugljikohidrata koji su izuzetno bitni. Učestale utakmice predstavljaju veliki izazov za rezerve glikogena. Potrebe za unosom ugljikohidrata iznose 60 do 65% ukupnog energetskog unosa. Obrok prije utakmice bi gotovo u cijelosti trebao sadržavati hranu bogatu ugljikohidratom škrobom, kao što je tjestenina, riža, kruh i žitarice. Voće, povrće i hrana koja obiluje vlaknima može uzrokovati napuhavanje i trebala bi se prije utakmice izbjegavati ili konzumirati rjeđe. Ono što se preporučuje za hokejaše da imaju više dnevnih obroka, dakle 5 do 6 dnevnih obroka, to je zapravo kontinuirani unos hrane tijekom dana. Bitno je naravno što jedu i prije, za vrijeme i nakon utakmice, isto tako i prije, za vrijeme i nakon treninga. Savjetuje se koristiti svaku priliku tijekom utakmice za unos sportskih napitaka koji sadrže ugljikohidrate. Obrok nakon utakmice, unesen u prvih sat vremena, je izrazito bitan za sintezu glikogena. U periodu treniranja se više preporuča unositi složene ugljikohidrate, dok se tijekom i nakon utakmice preporuča unositi jednostavne ugljikohidrate.
Dobro bi bilo najmanje 2 do 3 sata prije utakmice unijeti lagani obrok bogat ugljikohidratima. Žitarice sa voćem, tjestenina sa umakom od rajčica, sendvič od peciva sa sjemenkama sa salatom i krtom šunkom dobar su odabir. Obrok prije treninga ili natjecanja, bogat ugljikohidratima 65 do 70%, siromašan mastima, umjeren u proteinima, energetska vrijednost do 600 kilokalorija, bogat tekućinom, umjerena porcija, konzumira se 4 do 5 sati prije tjelesne aktivnosti. Unos ugljikohidrata u količini većoj od 200 grama u obroku prije natjecanja poboljšava izdržljivost. Takav obrok ako se konzumira u periodu 1 do 4 sata prije duljeg vježbanja poboljšava raspoloživost ugljikohidrata povisujući zalihe skladišne energije, glikogena, u jetri i mišićima ili osiguravajući izvor glukoze u crijevima za kasnije. To može biti posebno važno za aktivnost ujutro nakon noćnog gladovanja kada su jetrene zalihe glikogena prilično ispražnjene ili ako nije proteklo dovoljno vremena za oporavak. Nakon treninga ili natjecanja, pola sata nakon natjecanja, popiti ili pojesti tekući ugljikohidratni obrok, ugljikohidratno-proteinski pripravak za oporavak. Dobar izbor može biti voće, jogurt, sladoled ili sportski napici, budući da mogu poticati apetit i istovremeno osiguravaju tekućinu i ugljikohidrate. Također mogu biti korisni izvori proteina i mikronutrijenata. Obrok nakon natjecanja pojesti 1 do 4 sata nakon, primjer špageti s rajčicom i malo mesa, pecivo i salata. 1 do 3 čaše dodatne tekućine, izbjegavati visokoproteinsku i masnu hranu,